Tomić. Lopta sada kod Bajića, evo velike prilike, Hodžić, Aldukić, Svraka, 1-0 vodi Željezničar. Muamer Svraka opet pogađa nakon Viteza iz prošlog kola, kapiten Željezničara. Četvrti put u sezoni strelac, to drugi put uzastopno, otišao to podijeliti sa stručnim štabom. Nakon što je Hodžić pokušao predriblati Avdukića, ovaj uspio da mu izbio loptu, ali ona je došla do Svrake i tu više nije bilo pomoći za golmana borca. Eto, vidjeli smo to još nekoliko puta.